novo pravilo što su uveli oni u Njemačku. Ja sam do duše saznao juče za njega, a on je stupio na snagu 14.2. Jer danas drugi, jes? 14.2. je stupio na snagu taj zakon da u Njemačku, da se u Njemačku ne može ući ako nemate korona test. Pozdrav ekipa, kako ste bi ovog kišovitog jutra, evo nas ovdje ekipa, nalazimo se u Puhu, tačnije kod zatvora, ovo inače zatvor od Salzburga, onaj, tu smo sipali gorivo. Tu smo dole sipali gorivo. Vidjeli ste ko je imao priliku kad prilazimo ovdje. Zna gdje je ovo i gdje je Puh i gdje je ovaj zatvor. Tu sipamo gorivo, sinoć smo nasuli tu gorivo. Lagano legli spavati da ne idemo u Njemačku. I ovdje smo našli jedva. Malo otvorimo je prozore, magli kamion. A ljudi ljudski, šta je ovo? Ne mora bolje, tako, dobro. Ovdje smo našli mjesta da spavamo. Legli smo spavati jer Njemačka je krcata. Ne bi imao gdje spavati u Njemačkoj. Ali ima jedan taj novo pravilo što su nje uveli oni u Njemačku. Ja sam do duše saznao juče za njega, a on je stupio na snagu 14.2. Jer danas drugi, jes? 14.2. je stupio na snagu taj zakon da u Njemačku, da se u Njemačku ne može ući ako nemate korona test. Sinoć mladi zvao, on je prošao, ali onaj, rekli su mu da nije će moći izaći iz države ako ne bude imao test na koronu. Pa, ne znam šta će biti, kako će biti, ljudi moji lijepi, pošteni. Ja imam ovdje još sat vremena pauze da napravim, pa ćemo krenuti gore da vidimo kakva je situacija. Ove maske su potrebne u Njemačkoj. Ako želite u Njemačku da idete, ove ili one medicinske što doktori koristi. Znači, ove pamučne i ovo, to ništa više ne vrijedi. Znači, morate nabaviti sebi masku, ovu ili onu doktorsku. Što zbacio prste? Ja? Onaj, šta sam htio reći? Šta sam pričao ja, ljudi? Ja sam skroz otišao više, pukao sam. Ja o maskama sam pričao, govorio sam da morate imati ove FFP, nešto kako se zove ove maske, piše ovdje gdje kako se vabi ova maska. Ne piše nigdje, ali nešto je ko FFP2, evo ga ovdje piše, evo. FFP2, evo vidite ovdje. Znači ovu masku ili tu doktorsku morate imati za Njemačku, ali najviše me brine sad taj test na koronu. Vidim po Facebooku da ima tu neki gužvi gore na ulazu u Njemačku. Da je kontrola. Mislim, nisam Aca ništa puno pitao. Ali evo ja ću sad još malo gore pa ću vidjeti kakva je situacija. Ovo vama pravim video da ga objavim dok sam tu, naravno. Evo dok čekamo to. Pa ćemo praviti taj drugi video gore kad bude. Ili ću spojiti s ovim video, to ću vidjeti, odlučio ja šta, kako, gdje. Uglavnom, eto, od 14.2.2021. godine Njemačka je produžila taj nekakav svoj lockdown i uvela je te nove mjere. Znači, kogod ulazi u Njemačku, bio vozač kamiona, bio vozač običnog auta, malog auta, kogod ulazi u Njemačku mora imati test na koronavirus, jer se navodno pojavljuju neki novi
virusi, Bože sačuvaj, znači ljudi, katastrofa živa. Ali šta da se radi? Naše je da vozimo i da šutimo i da naravno trpimo. A njihovo je da nas ispipavaju, da vide dokle mogu sa nama, ali izgleda da mogu sa nama kako hoće, jer smo mi malo čvaknut narod. Ne mislim samo na Balkance, nego mislim na global, čitav svijet. Ajde, evo, postoji nešto, ali to nešto nije toliko opasno, aman zaman, da je ovoliko i ovako stanje u državama. Iskreno vam budem, ja sam uvijek pričao da ne vjerujem u ovu koronu, da je to izmišljeno, i jest izmišljeno, ljudi moji. Ali, ja sam samo jedan u nizu pijuna koji vi ostali, tako da se naše ništa ne pika. Ništa, eto, to sam htio da vam kažem, ljudi moji. Pa onaj, kako se zove, napravit ćemo ipak part, ono, part 2. Mislim, part 2, nije part 2, nego video 2 ćemo nastaviti. Nastavit ćemo drugi video, objavit ćemo ovaj video, pa ćemo onaj, kako se zove, snimat gore kad budemo prolazili, ako se bude moglo snimati, inače, Švabe su opasne po tom pitanju, isto koji je Austrijanci, u Austriji se ne smije nikako snimati, ali ja snimam, šta ću, boli me briga. Vada neće biti nikakvih problema. Onaj, eto ne, da vas ne dužim više, ekipa moja lijepa, hvala vam što ste odgledali ovaj video, ne zaboravite da bacite like, da se subscribe-ate na kanal i naravno da ostavite vaš lijepi komentar. A mi, ekipa, se vidimo u drugom videu. Do tada, ugodan ostatak dana i čao!